Ja sam Menimar Ponjević, predsjednik Zagrebačkog alpskog saveza, znači sportskog saveza koji praktički duži ovaj hipodrom kroz radne sate koje nam dodjeljuje Sportski savez grada Zagreba. To znači da mi kao vrhunski sportaši imamo plaćene ovdje sate i nemamo nikakvu obvezu plaćanja, se stavlja, jer mi to sve praktički i plaćamo, no zbog nas se ovo sportski objekti održava i praktički vodi za vrhunski sport. Malo prije ste imali državnog višestrukog prvaka i u galopskom i u preponskom sportu. Konji su nam tokom noći upali, su nepoznati ljudi, niko ih još nije ovdje identificirao, legitimirao, uzeo nekakve podatke. 40-50 njih nas doslovno napadaju, tuku ljude. Niko ne može ući do konja, konji nisu ni jeli ni pili od jučer. Ovdje imamo zarobljene naše sportaše još od jučer u klubu su. Ne smiju izići vani, oni su stranci, oni ne znaju uopće šta se događa. Ljudi su potpuno u šoku. I mi ne možemo uopće obavljati svoje kako se zove, sportske djelatnosti, ne možemo uopće brinuti o konjima u njihovom onom osnovnim potrebama životnim, i to sad traje već više od 24 sata, nisu ni pili ni jeli. Ti ljudi, niko od njih nema pojma o konjima, pogotovo sportski konj, to vam je kao da mi neko kaže da će brinuti o tigru, o leopardu. To je posebna jedna vrsta životinje, vrhunski sportski konji, i mi nemamo veze sa rekreativnim ovim pogonom, od kojih oni su prvo počeli tražiti da im plaćaju dodatno, jer im se to jako sviđa, a i sad su prešli i na sportski savez da mi još jedan put platimo, isto kao i rekreativci. Mi smo to tek danas čuli kad su oni zarobili praktički i sportske konje, i sada se mi nalazimo u jednoj talačkoj krizi. Oni su potpuno napravili jedan teroristički čin, zarobili su naše konje i ucjenjuju nas i ljude. Neće nas pustiti unutra i neće nam da se brinemo njima, niti da išta da im prilazimo, makar smo svi unutra bili, još uvijek su naši ljudi u posjedu i konji, dok ne potpišemo taj neki ugovor po kojem će oni praktički uspjeti legalizirati ovo što su sada napravili. Ako mi to potpišemo, onda mi nemamo više pravne osnove, smo pristali na to što rade, s tim da taj ugovor čak još nije ni gotov. I sada mi odbijamo to potpisa, mi imamo pravnu osnovu po kojoj smo ovdje. Uopće ne spadamo u tu neku grupu i ne pristajemo na nikakve takve iznude, prijetnje, otimanje naših konja, zarobljavanje, koji su sad već i u životnoj opasnosti, i ovo nema nikakvog smisla. Mi smo sportaši, naši ljudi su vrhunski sportaši, naši ljudi su, ne znam, zamislite da sad sutra neko otme braću Sinković, da neko potpišu, ne znam, za nešto, ili nemam pojma, bilo koji drugi sport. Mi smo imali sastanak u Sportskom savezu grada, dešava se slično i plivačima, dešava se i drugim ljudima. Znači, ovdje na hipodromu se protjeruju sportaši i Zagrebački galopski savez kao sportska organizacija. Mi kroz naš sustav natjecanja selektiramo vrhunske sportaše, mi nemamo nikakvih rekreativaca ni ničeg, nas se to ništa ne tiče. Mi imamo 50 vrhunskih sportaša i konja koji uopće ne spadaju u tu kategoriju, i nećemo sigurno potpisati nikakvu iznudu, nikakav ugovor koji oni traže. Mi smo po programu javnih potreba i to je to. Mi jednostavno tražimo policiju, državu i sud da nas zaštiti u našem mirnom posjedu, gdje su ljudi još uvijek unutra, konji su još uvijek unutra, zaključani lancima i lokotima, ne mogu ni jesti ni piti. Nemaju hranu ni ljudi, ni konje, ni vodu. To je od... za čije konje su boksevi uredno plaćeni. Ugovori su u izradi, dokumentacija je u redu. Bez obzira na sve to, onemogućen nam je pristup konjima sa obrazloženjem da zašto baš moramo ići konjima, da su konji zbrinuti. Niti su kome date upute kako se zbrinjavaju naši konji, niti imaju iole informacije o tome šta konj treba tijekom dana boraviti vani, šetati se, kretati, bilo kako. Pa ne možete oteti konja. Znači, bez terapiju i tako dalje. Znači, ljudi su oteti unutra. Da, znači, zabranjen nam je pristup našim konjima bez obzira što je sve uredno podmireno i što nemamo ništa protiv potpisivanja ugovora i što su ugovori u tijeku i dokumentacija ok. Znači, eto, bez komentara. Došli smo danas u štalu sa zaključanim boksevima da se ne mogu izdati konji, u stvari sa osiguranjem da se ne moguće doći do hipodroma. Nikome nije došla obavijest ikakva da će se to dogoditi ni ništa. Mi smo tu
ja ako sportaš, tu ima konje i šest bokseva i ne možeš uopće doći do toga ni ništa. To je, eto, dvije riječi. Na televiziji kaže da, zamijenili smo ovo. To je glupni. Pa kreni glupni. Je.